Ovo su uključuje prvog PCT-a u Hrvatskoj. Ovo su pohranjene slike, sve što smo radili za zdravstvo, za pacijente, otkad postoji mediko, otkad je supruga krenula, ovaj projekt kao prvi liječnik primarne zdravstvene zaštite, prva prijatna poliklinika, za oneke na spomen, to smo sve do sada postigli. Ovo ovdje je prva izotop koja je omogućio pacijentima dijagnostiku onkoloških pacijenata. Zahvaljujući zajedno suradnji s Institutom Ruđer Bošković, Medical Grupe, projekt je započet 2007. godine, realiziran 2010. godine i omogućio oko 250.000 pacijenata da je dobilo potrebnu dijagnostiku što u Hrvatskoj, što izvan Hrvatske. Izotop je isključivo hrvatski projekt. Institut Ruđer Bošković, Ruđer Medical Citozan. I ovo je brojčanik sa određenim pacijentima sa današnjim datumom. Neka oni koji budu tada svjedoci vremena otvore, posvjedoči kako smo gledali dalje. Hvala.